koji ritam, bako, koji festival, baš mi se sviđa. Znala sam da će ti se svidjeti. A tek sad vidim da ti zapravo imaš pravo, mi mladi samo buljimo te ekrane i to. A šta ćemo drugo? A htjela sam te i pitat, kako ste vi proslavljali rođendane kad nemate Facebook? Zato nam ne treba Facebook. Pravi prijatelj, mila moja, uvijek zna kada ti je rođendan. Bez obzira da li ga neko napomenuo ili ne. Ah, rođendane smo proslavljali tako što je dvoje ili troje dolazilo iz susjedstva i svatko bi dobio po jabuku i komad pogače, a onda opet u igru. Joj, bako, kako bi ja voljela da sam bila dijete u to tvoje doba. Nas dvije bismo bile najbolje prijateljice, ono bako? Sigurna sam. Dobro, idem ja sad po cvjetić. Koji je ono broj, bako? Broj devet. Devet. Broj devet. Broj devet. Na cvjetiću broj devet piše Tomislav Ćorić i pjesma To smo mi! Ritam sada zove prijatelja moja, plešimo sada mi. Korak ljevo desno, nikom nije tjesno, u fazonu sad smo svi. Stari hitovi, novi bitovi i moje društvo da se zabavi. Zabava još traje, muzika ne staje, sretni smo sada svi. Jer kad pjevamo, tu je zabava i to smo mi. Reflektoravo je tu, uz društvo je, hajde, ruke u zrak. Novi pica cvira, nikom ne da mira, žava je mrak. Stari hitovi, novi bitovi i moje društvo naše zabavi. Zabava još traje, muzika ne staje, sretni smo sada svi. Jer kad pjevamo, tu je zabava i to smo mi. Traje muzika, ne staje, sretni smo sada svi. Jer kad pjevamo, tu je zabava i to smo mi. Jer kad pjevamo, tu je zabava i to smo mi.